Sara, što prema tvojom mišljenju najviše oduševljava turiste i posjetitelje u Makarskoj? Pa mislim da se vraćaju većinom zbog čiste prirode, čistog mora, lijepih plaža, noćnog života. I... Kako je noćni život u Makarskoj? Pa jako dobar. Ima puno klubova za izlaženje, za svaka vrsta muzike se sluša. I... Iz koje zemlje vama najviše posjetitelja dolazi? Nama osobno iz Njemačke. Iz Njemačke? Da, ali ima i Švicaraca. I što Njemci najviše vole u Makarskoj? Pa, vole planinarit, vole šetat po prirodi i tako. A što im se najviše sviđa u vašem apartmanu? Mislim da im se kod nas najviše sviđa bazen i to što imamo čist okoliš. Većinom su to obitelji s djecom ili samo bračni parovi i to je to. Iako ponekad dođu i mladi, onako, njih par i to je to. Kako si nije bilo strah pokrenuti ovako nešto, odnosno ovako lijepu kuću jednostavno ostaviti na iznajmljivanje umjesto da živite u njoj? Pa osigurali smo kod Croatia osiguranja i nekako je to bilo ključno da nas ne bude strah.